Nogometašice Splita odigrale su i posljednju utakmicu na svom premjernom kvalifikacijskom turniru za ulazak u Ligu prvakinja. Nakon dva premjerna poraza od ukrajinskog Žitlobuda i bjelorusskog Minska u utakmicama u kojima je nedostajalo i pomalo sreće za bolje rezultate, danas su odigrale susret protiv luksemburškog Betemburga koji se nije proslavio u prvim dvijema utakmicama. Danas, bez suspendirane vratarke Alves i kapetanice Anele Lubine, te bez ozlijeđene Monike Conjar, igrale su u sastavu Mišetić, Smiljković, Horvat, Valušek, Dujmović, Pedić, Pukač, Predanić, Bošnjak, Onil i Tabain. S druge strane, luksemburške djevojke krenule su u već uvježbanom sastavu Krir, Vitri, Pidzimenti, Korea Mascarenhas, Hanna Til, Beš, Muselek, Albrand, Keitil, Anise i Ruiz Rojas. Već od samog početka Splićanke su pokazale da su puno bolja ekipa i zaposjele su loptu koju nisu baš pretjerano ispuštale. U sedmoj minuti je Nina Predanić pogodila vratnicu udarcem iz daljine, međutim na odbijenu loptu na lječe Tea Pedić koja se sjajno probijala po desnoj strani i Splićanke dovodi u vodstvo od 1-0. Samo 14 minuta kasnije djevojke iz Splita dolaze do povećanja prednosti. Ana Dujmović u 21. postiže pogodak za 2-0 i bio je to njen drugi gol na turniru nakon što je već uspješno zabila igračicama Minska. Igračica koja je došla iz Serie A iz Barija, Sonja O'Neill, svoj prvi pogodak za Split postigla u 28. minuti, nakon što je slobodni udarac izvela odlična Slovenka Nina Predanić, koja je također pojačala splitsku ekipu ove godine došavši iz Sjedinjenih Američkih Država. Najbolji strelac Splita prošle godine u domaćem prvenstvu, Ana Dujmović, svoj drugi pogodak dana postigla je već u 30. minuti susreta. Također ne baš najbolja reakcija luksemburške vratarke i Ana nije imala problema iskoristiti tu situaciju. Veliku pogrešku na sredini terena napravila je kapetanica danas Andreja Valušek. U 33. minuti izgubila loptu na sredini terena. U konturu je krenula samo 17-godišnja Kate Till, glavna napadačica Betemburga, i se solo akcije postigla pogodak kojim je smanjila na 1-4. Izvrsno prvo poluvrijeme odigrala je Tea Pedić. Još jednom u 37. minuti pojavila se u vrhu napada, prošavši po cijeloj desnoj strani terena. Još jedna velika pogreška luksemburške vratarke. Lene Krir i Pedić postiže u 37. minuti svoj drugi pogodak dana. Kad su osjetile da imaju već veliku prednost i da im više nitko ne može zaprijetiti, Splićanke su se malo opustile. Tako da je popustila koncentracija u završnici prvoga dijela. Još jednom je to znala iskoristiti Kate Till. Definitivno najbolja pojedinačna igračica danas u luksemburškoj ekipi. Iskoristila je grešku obrane u 43. minuti i smanjila na 5-2. U nastavku se znalo da je već sve praktički završeno. Trener Miletić napravio već nekoliko izmjena na samom početku drugoga dijela. Nisu morale Splićanke puno čekati na prvi pogodak u nastavku. Andreja Valušek, koja je danas sa kapetanskom Vrpcom odigrala svoju posljednju profesionalnu utakmicu za Split, postigla je oprošteni pogodak u 57. minuti, kojim su Splićanke došle do prednosti od 6-2. Ana Dujmović u 64. minuti i treći se put danas upisala među strijelce. Odličan je njen udarac i 7-2 na kraju za konačnu pobjedu Splita. Splićanke su došle do premjerne pobjede u Ligi prvakinja u svom prvom kvalifikacijskom turniru. Nažalost, nedostajalo je sreće za prolazak dalje. Iz ove skupine 4 u 16. finala Lige prvakinja ulazi ekipa Minska, a Splićanke na kraju sa 2 poraza i 1 pobjedom turnir završavaju na 3. mjestu. Djevojke se polako okreću reprezentativnim obvezama i kvalifikacijskim utakmicama za odlazak na europsko prvenstvo. Novi ciklus za Euro 2021. počinje 29. kolovoza kada naše djevojke gostuju u Litvi. A nakon toga očekuje nas i nova nogometna sezona u Hrvatskoj koja će početi 8. rujna. Splićanke utakmica prva očekuje na domaćem terenu kada će igrati protiv Slavonskog Broda Viktorije.